Dovečer poštovani gledatelji i dobrodošli u novo izdanje Nogometnih čakola, ovoga puta iz Portugala. S nama je večeras Josip Mišić. Josipe, evo, za početak, potpisao si danas novi ugovor na 3,5 godine. Kakvi su dojmovi, kako se ti osjećaš i možemo li reći da je to sve nagrada za tvoj rad od sada? Pa da, evo, potpisao sam novi ugovor na 3,5 godine. Mislim, obostano zadovoljstvo. Ja sam jako sretan što ću ostati još ovdje te 3,5 godine i što ću pokazati sve što mogu i dati sve od sebe da Rijeka igra što bolje. Vratio si se u Rijeku na početku sezone iz Specije, vrlo brzo si izborio mjesto prve ekipi. Kako si ti zadovoljan tvojim igrama u ovom prvom dijelu sezone? Pa dobro, kad sam došao nisam mislio da će biti ovako, da ću igrati puno jer tamo sam skroz slabo igrao i uspio sam se nametnuti tu treneru i stvarno sam zadovoljan. Što se tiče ekipe, ostvarili ste sjajne rezultate, bez porasta u prvom dijelu sezone, 6 bodova prednosti pred Dinamom. Pa da, stvarno igramo odlično, bez poraza i samo trebamo tako nastaviti i mislim da onda naslov prvaka neće biti upitan. Kada si stigao u Rijeku, dosta brzo si otišao u Speciju, kako ti je ta talijanska epizoda pomogla u tvojoj karijeri, što si dole sve naučio? Pa dosta sam toga naučio, ali prije svega ono što je bitno, nisam baš igrao, ali sazrio sam kao igrač i hvala Bogu pa sam se vratio. U jednom intervju si rekao da su roditelji prošli tisuće i tisuće kilometara s tobom, vozeći te na treninge doma. Šta danas kažu tvoji prijatelji, tvoji roditelji na sve ovo što se događa u tvojoj karijeri i na kraju krajeva na ugovor koji si potpisao? Pa kada sam ja sretan, onda su i oni sretni. Dali su sve od sebe da postanem igrač. Evo, iza vas je drugi dan priprema u Portugalu, malo u uvjetima, kakav je osjećaj, pobjegli ste od one oštre riječke zime na ugodnih 15 stupnjeva ovdje u Portugalu. Je, stvarno, čim smo ošli sa one riječke bure, odmah je raspoloženje bolje, ovdje praktički možeš u kratkoj majici hodati, evo, drugi dan već malo je naporno, ali što se mora nije teško. I za kraj, kratka poruka navijačima, dosta vas prate, pitaju, svi jedva čekaju taj početak drugog dijela sezone i prvu utakmicu protiv Osijeka. Šta im možemo poručiti? Pa mogu im poručiti da se ništa ne brinu, da ćemo se dobro spremiti i što najbitnije je da treba dobro krenuti u drugu polusezonu i ići prema naslovu. Puno hvala. Hvala vama.